Pozdrav rakovi, kako ste dobro došli na kanal i na svoje čitanje rakovi. Povezat ćemo se s vašim energijama za ove dane. Podsjećam vas da su ovo opća čitanja, pa ću vas zamoliti da uzmete ono što rezonira i što se odnosi na vašu situaciju. Ono što ne, to ćemo otpustiti. Započet ću vaše čitanje s glasnicima svjetlosti, s anđelima. Ne zaboravite provjeriti svoj mjesečev znak i svoj poznak, oni vam uvijek dopuštaju da vidite nešto više od onoga što bi moglo doći. Hvala vam rakovi od srca što ste ovdje, hvala vam na svim riječima nješnosti koje mi ostavljate u vašim čitanjima. Hvala vam na povjerenju kao i na podršci koju mi pružate na društvenim mrežama, a iznad svega je na pretplati koja je jako, jako važna. Već znate kako bi kanal nastavio rasti, kako bi ovo čitanje moglo doći do drugih rakova. Idemo vidjeti što nam anđeli dopuštaju da vidimo. Pa, ta dva pehara. Pa štapova i karta kraljica pentakla. U prethodnom čitanju za rakove mislim da je također izašla prognoza dva pehara. Dakle, ili ćete uskoro upoznati nekoga vrlo važnog i vrlo značajnog tko će zauzeti važno mjesto u vašem životu na afektivnoj razini, ili ćete obnavljati postojeći odnos, pružate kao drugu ili treću ili četvrtu priliku. Odnosno, kao da osjećam da bi se jedna veza mogla ponovno oživjeti, da bi se ponovno mogli osjećati potpuno ugodno rakovi s nekom osobom, da bi se prepustili razgovoru, planiranju budućnosti, gledanju na stvari na vrlo pozitivan način, rješavanju nekog sukoba. I kao da počinjete pristupati drugim stvarima, kao što može biti obitelj, kao što može biti ekonomija, kao što može biti zajednički napredak, kao što može biti zajednička obitelj ili stvaranje obitelji. Jer kraljica pentakla je karta koja nam govori o tome. Stoga se pripremite na rješenja s tih aspekata. Rješenja za vas osobno. Posvetite vrijeme svojim intimnim aspektima koje ste možda zanemarili. I pod tim mislim na neki izdatak ili neko ulaganje koje želite učiniti za sebe s bilo koje strane. Može to biti znanje, nešto osobno, nešto fizičko, nešto estetsko što go želiš učiniti. Kupnja za tebe, nešto što zaslužuješ. To je ulaganje u sebe koje ti donosi istinsko zadovoljstvo. I to ćete učiniti ovih dana i osjećat ćete se iznimno, iznimno sretno i zahvalno životu što vam daje ovu priliku da si možete priuštiti taj dar. Ali, rakovi, vi niste ni malo sebični. To ćete htjeti podijeliti s osobama do kojih vam je stalo, s djecom, s obitelji, s bliskim prijateljima, jer kraljica pentakla širi, kraljica pentakla zahvaljuje i zahvalan rakovi prima umnoženu obilju u blagoslovima, u zdravlju, u napretku, u ljubavi, ono što daje. Dakle, mislim da je ovo također trenutak za radovanje uz vrlo, vrlo dobro konstituirano okruženje. Okruženje koje je vrlo pristojno, vrlo ugodno, vrlo harmonično i iznad svega uživajući također u dobroj hrani, obiteljskim okupljanjima, ponovnom susretu s dragim osobama. I ako je ta osoba od interesa s vama, naravno da ćete biti iznimno sretni. Dva pehara je karta koja mi govori o predanosti, o zajedništvu, o partnerstvu, o osobi koja se na neki način spaja s vama uz apsolutnu kompatibilnost u interesima, u vrijednostima, u snovima, u projektima i napretku. Stoga se pripremite i na usklađivanje s nekim. Moglo bi biti da ta osoba ima iste namjere za napredak kao i vi, da se silno oduševi nečim što će raditi s vama. I mogli biste na kraju dobiti dobru ekonomsku svotu za ono što ćete učiniti i naravno možete uložiti taj novac koji ćete dobiti ili tu zaradu u te mogućnosti koje vidim. Priuštit ćete se te luksuze za sebe i podijelit ćete s ostalim. Govori mi također o nečemu tradicionalnom, ako govorimo o paru, nešto dobro konstituirano, nešto vrlo harmonično za vaš život i za vaše okruženje. Dakle, ako je vaša namjera rakovi imati tu vezu, jer je tu kraljica pentakla, pa vam presumnjam da ćete se suočiti s onim s čime se morate suočiti ili preuzeti odgovornost također s nekim tko vas prati, tko također želi uljepšati vaš život s vama, a vi s tom osobom, jer ovdje birate jedno od drugo i možete se naravno silno motivirati, silno oduševiti prema iskrenom projektu. Ali to može biti i nešto što ima veze s drugim pitanjima, drugim područjima vašeg života, kako god bilo. Vidim puno evolucije, puno osobnog napretka. Ovdje imate komunikaciju.
Ovdje postoji učinkovita komunikacija koja rješava neko pitanje s osobom do koje vam je jako stalo. Idemo vidjeti što nam kaže Taro. Ovo su uvijek čitanja za kolektiv rakovi. Ako želite obraditi svoj konkretan slučaj, već znate da nazovete ured. Oni su tu da vas saslušaju iz bilo kojeg dijela svijeta. Imate liniju za to iz Sjedinjenih Američkih Država, a imate i jednu za to iz Meksika. Da, to je 5 pehara. Završava jedna tuga. 5 pehara nam govori malo o onome što je tjeskova ili tuga koju ste možda proživjeli upravo zbog nedostatka podrške te osobe ili zbog situacija, kao što vam kažem, koje su vam mogle izmaći kontroli u obiteljskim aspektima, u ekonomskim aspektima, u aspektima posla ili također u aspektima neke veze. Stvari se počinju mijenjati i mijenjaju se prilično, jer ne samo da liječite bolove i liječite pitanja iz prošlosti iz 9 pehara, već također izlazite iz teških situacija. Ne znam je li u vašim planovima preseljenje ili odlazak na neko putovanje, ali osjećam da zahvaljujući svim tim rješenjima, posebice ekonomskim, vi tražite bolje okruženje za boravak, koje bi zapravo moglo biti za život, ili rješavate nešto što ima veze s tim. Pogotovo ako je ostalo kao blokirano zbog ekonomskog pitanja ili zbog neke specifične situacije u vašem najužem okruženju. Isto kao da ste išli na putovanje, ovo je trenutak također u kojem vas energija vodi da ostvarite ono što ima veze s kretanjem, što ima veze s izlaskom iz teške situacije. Izlaskom iz iscrpljujuće ili zabrinjavajuće ili bolne situacije kako biste napokon osjetili olakšanje rakovi u odnosu na ono što se postiže i u odnosu također na ono što bi mogla biti mirnoća za vašu obitelj, spasiti od nečega svoju obitelj. Nije da je vaša obitelj u opasnosti, nego da su nesigurnost, nemir i tuga koju su vam mogla proizvesti pitanje ekonomskog nedostatka ili u odnosu na vas, da ste vi bili ti koji su opskrbljivali svoje okruženje, a niste imali tu predviđenost da im date. Stvari se počinju mijenjati i vi ovdje imate spektakularnu cjelovitost, imate promjenu u odnosu na sve to, zar ne? Jer se osjećate olakšano, jer prelazite iz faze boli u fazu radosti, sreće, mirnoće i puno emocionalne ravnoteže. Zato se povezujete s nečim što vas silno povezuje, s ispunjenom željom, sa željom koja je postala stvarnost, hvalite se time, pokazujete se vrlo sigurnima u emocije, vrlo zadovoljnima, vrlo inspiriranima također, s obzirom na pitanja koja imaju veze s ljubavlju, s emocijama. Ne zaboravimo da je 9 pehara ta karta koja nam govori o emocionalnom obilju, punini, integraciji. I iznad svega imate emocionalno osnaživanje koje vam donosi puno mirnoće, a to dolazi ruku pod ruku s obiljem, samoprepoznavanjem, stabilnošću koju već materijalno, psihološki i emocionalno projicira kraljica pentakla. Dakle, osjećam da se dijelite iz te zahvalnosti, ali također s puno magnetizma i mudrosti integrirane u ono što bi mogli biti svi ti plodovi koje primate od života. Jer na kraju krajeva to ima veze s vašom mudrošću, znanjem upravljanja svojim resursima, kulminacijom teške situacije i zrelošću koju pokazujete proživljavajući sva ta iskustva. Zato bi također karta 2 pehara mogla biti u mnogim slučajevima mirenje, oprost ako želite, na neki način također dijalog, mogućnost također ili otvorenost koju rakovi mogu imati se pripremi za dijalog. Naravno da je to za onoga tko je zainteresiran. Tko ne čeka povezivanje s nekim novim, povezat će se s emocionalnim zajedništvom, naravno s predanošću, jer je njegovo srce slobodno od sumnji, čisti tugu. Dakle, izlazi iz sumnje, ima jasnoću, nema stagnacije, njegova energija je dobro kontrolirana i dobro kanalizirana, pronalazi emocionalnu ravnotežu i otvara se rakovi prema tom zajedništvu i toj predanosti i tom prepoznavanju ljubavi. Odnosno, vi se možete dijeliti s drugima, s drugom osobom jer ste zdravi na emocionalnoj razini. Pa i ovdje to potvrđuje Arkanđeo Rafael. Isto ako je problemčić fizičke prirode na razini zdravlja ili na emocionalnoj razini, jer će nas Arkanđel Rafael prekriti svojom energijom iseljenja. Poziva se prisutnost Arkanđela Rafaela za zdravlje i fizički, mentalni i emocionalni oporavak. Molim te da vizualiziraš kako njegovo zeleno svjetlo stiže do svakog dijela tebe, do svake stanice, liječeći cijelo tvoje biće.
Osjeti smirenost za svoje tjeskove. Tvoje tijelo se regenerira od danas. Postoji mir za tvoju dušu, postoji mir za tebe. Poveži se s mojom iseljujućom svjetlošću od danas s apsolutnom vjerom, jer je već učinjeno. Neka tako bude, tako jest i tako će biti. Božja medicina je izljevena na tebe. Kanalizira se energija iseljenja tijela i duše za rakove. Impresivno, svidjelo mi se ovo čitanje rakovi. Molim te da vjeruješ jer ovo stiže za tebe. Blagoslovi su beskrajni.